konferencije za medije, na koje će se obratiti predsjednik uprave Ivan Bilić, nastavno na današnji javni istup našeg bivšeg sportskog direktora Nikole Kalinića. Za početak ćemo prepustiti riječ predsjedniku, nakon toga možete postavljati pitanja, možemo krenuti jedno predsjedniče. Hvala, dobar dan svima. Nije mi drago prvo ovaj uvjet u kojima smo se susreli i nije mi drago da uopće moramo na tu konferenciju, ali moramo. Želio bih vam reći tri stvari koje su meni bitne. Nije mi drago jer imam osjećaj da je i današnja konferencija sa Nikolom iskorištena za nekakve, ajmo to reći, niske razloge. Ja neću ulaziti u previše detalja i ne želim se spuštati ispod profesionalne razine, ali imam osjećaj da je on izmanipuliran jednim dijelom i da je danas se dogodio opet jedan napad na model upravljanja kluba i zbog toga je isključivo ovaj moj odgovor. I ja neću ulaziti u jako puno detalja koje nisu profesionalne i ne trebam u njih ulaziti, ali u par njih hoću. Broj 1. Angažman i odluka o smjeni Nikole Kalinića kao sportskog direktora je isključivo moje. Tu odluku nije donio niko drugi nego ja, savjetovao sam se sa upravom, savjetovao sam se sa sportskom sekcijom unutar kluba i to su bile moje odluke. Jedinu stvar koju je itko drugi trebao to odobravati je bio nadzorni odbor koji je odobravao financijske uvjete ugovora, ništa drugo. Nažalost, odluka o angažmanu iz ove perspektive se pokazala kao mojom greškom i to mi je sad iz ove perspektive žao. Razlozi, ja neću ući u razloge. Plan kluba je bio da na predstavljanju novog sportskog direktora uopće ne ulazimo u razloge zašto se nešto dogodilo. U niz situacija je Nikola nažalost prešao granice i ljudske i profesionalne razine funkcioniranja i nije ispunio ciljeve. I to su jednostavni razlozi zašto se ovo dogodilo. Pitanje tajminga je tako da tajming nikad nije dobar. Nikad za klub nikoje veličine, a posebno za Hajduk, tajming ne bi bio dobar. Sad su se ostvarili uvjeti da smo u posljednjih nekoliko tjedana pokušali i osigurali zamjenu za Nikolu i to se dogodilo jučer. To je jedini razlog tajminga, nema nikakvog drugog. Druga stvar koju bi ja naglasio, žao mi je što je Nikola koristio neka imena svojih bivših suigrača i kolega na poslu i mislim da to nije bilo isto tako profesionalno. Bilo kakvo remećenje mira u ovom trenutku dodatno nije potrebno. Ja ću samo reći da nije istina da sam ja sastavljao bilo kakve liste. Liste, transfer liste, bilo kakvi prijedlozi, bilo šta drugo dolazi u ingerencije sportske direkcije. Znači, sportski direktor i ljudi u scoutingu donose odluke o tome koga ciljaju da dođe u klub i koga ciljaju da ide iz kluba. Uprava ne donosi, niti ima pravo donositi bilo kakve odluke na sportskoj razini. Jedinu stvar koju mi radimo je sagledavamo financijske aspekte toga, radimo budžete i u onim odnosima gdje to statut zahtjeva tražimo suglasnost od nadzornog odbora. I zbog toga mi nije drago ni da je koristio imena naših kapetana, posebice što jedan od igrača koji spomenuo je daleko najbolji igrač trenutno i jako mi je žao da se igrače spominje i zbog toga jer želim naglasiti apsolutno momčad, trener u ovom trenutku ima apsolutno potporu i podršku kluba i zbog toga je to druga stvar koju želim reći. Treća i konačna je tema modela. Model je jako jednostavan i to je objašnjeno svim zaposlenicima kluba. Postoje razine kluba ko odlučuje o čemu. Niko nema apsolutnu odluku i zato su se mnogi borili da dođemo do toga da niko nema apsolutnu odluku u ničemu. Sportska direkcija skautira igrače koji trebaju doći, konzultira se sa trenerom, sportski direktor predlaže s kojim igračima ulazimo ili ne ulazimo u ugovor. Mi samo na financijskoj razini gledamo koji su uvjeti i da li klub to može ispoštivati. U slučaju
da ugovor ide 3 godine ili dulje, u slučaju da je ugovor 200 tisuća eura ili viši, moramo dobiti suglasnost nadzornog odbora. To je stvar koja funkcionira u svim većim klubovima. I ta stvar je jako transparentna i ona je objašnjena svim ljudima. I to je nešto što treba biti jasno. Znači, niti jedna osoba unutar kluba ne donosi odluku ja ću dovesti toga i toga. Što se statistike tiče, pred mene su donesena samo 2 igrača koja su prošla i koja su dobila odobrenje i mene i nadzornog odbora, ali nažalost zbog uvjeta, odnosno nastavljanja pregovora sa klubovima s druge strane nije došlo do realizacije u tim transferima. Dakle, mi smo kao uprava imali namjeru u sljedećih tjedan, dva, kako to dopušta isto ovaj kup i neka druga, neki drugi tajminzi, prezentirati medijima novog sportskog direktora. Imali smo namjeru i neko vrijeme se radi na izgradnji kvalitetnih ciljeva, da se vratimo na strategiju koja je u svom koru jako kvalitetna i dobra, i imali smo namjeru prezentirati, dalje imamo to i našem nadzornom odboru i našim vlasnicima, imali smo namjeru prezentirati to medijima i tako će i biti. Vrlo vjerojatno nekakve najave koje jesu, imamo namjeru to prezentirati i našim članovima i ja vjerujem da je u pripremi trenutno nekakav datum za čakule koje će se organizirati, kako bi sve što je klub u ovih zadnjih par mjeseci radio i namjerava raditi u sljedećih par mjeseci i sezoni, bit će prezentirano našim članovima. Toliko Božo od mene. To možemo krenuti na pitanje, imate pravo na jedno pitanje, s obzirom da vas ima jako puno. Gospodin Marin Marković.